Marica Dara Matić proizvodnjom cvijeća bavi se već 3. godinu. Kaže da je jesenska proizvodnja u plasteniku od 200 četvornih metara veoma zahtjevan posao koji iziskuje puno vremena, ali i ulaganja. Ja ne proizvodim presadnice, znači kupujem poluproizvode, to je isto skupo. Prehrana sama je skupa, znači gnojiva raznorazna, zaštita isto tako. Ali evo, počela sam iz ljubavi i nije mi teško. Više od 4000 krizantema i drugog cvijeća Marica je uzgojila radi svih svetih i dana mrtvih, uglavnom za aranžmane, ikebane i bukete za groblje. Svake godine dolazimo ovdje na isto mjesto, sjećamo se svojih mrtvih, pomolimo se za njih. Tako sretni smo što možemo bilo što učiniti za njih. Polaganjem vijenaca, palinjem svijeća i misom na groblju u Tolisi te tradicionalnim vašarom i ove je godine u Posavini obilježen Dan svih svetih.